Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Produžite na faku u novcu. Autor Rajfe Smerović. Nazivali mi novac nužnim zlom ili velikom srećom, on je nešto što nam je u savremenom svijetu krajnje neophodno. Osim zraka, današnji čovjek kroz koje drugo mora platiti, a već odavno smo svjedoci kako se ljudi lakše zaljube u oni koji imaju novca, unatoč fizičkom izgledu ili godinama, dok sirotinju, kako to narod voli reći, ni Bog ne voli. Psihološki gledano, novac čovjeku daje određenu slobodu i osjećaj da ima kontrolu nad svojim životom. S druge strane, vrlo lako ga karakterno kvari, probudi u njemu ružne i nepoželjne osobine poput pohlepe, podcjenjivanje drugih, bahatosti, izopačenosti itd. Najbolji primjer je Donald Trump, bivši američki predsjednik, koji je zapravo jedan karakterno pokvaren i neizmjerno bahati starac. Takvi ljudi najčešće postaju psihički bolesnici. U istu kategoriju spada i ruski predsjednik, koji prema Ferbusovoj listi teži 40 milijardi dolara, a koji svakako nije stekao predsjedničkom platom, nego krađom i pohlepom, dok istovremeno milioni Rusa žive u potpunoj bijedi. Nije sreća para puna vreća. Zbog novca, otimanja, prevare i krađe kao i pohlepe, često se trpe užasne posljedice gdje dolazi do velikih krahova, bolesti, svađa, ubistava. Na kraju svi dođemo do istog zaključka koji glasi: nije bilo vrijedno svega. Jednom prilikom najbogatija crnkinja na svijetu, Oprah Winfrey, izjavila je kako je tajna sreće u novcu da se on poštuje, odnosno da se prema parama ponašamo sa poštovanjem. No kako god bilo, kao i prema svemu drugome u životu, i prema novcu trebamo imati odgovarajući stav, ne trošiti više od onoga koliko zarađujemo i naučiti da se puno sreće i mira krije u štednji. Podijeli sadaku, produži na faku. Najbolji i najsretniji novac je onaj halaliti, koji se stekne poštenim radom, pošto prema folklornom promišljanju u njemu leži ljudska nafaka. Po riječima stravarke Ajše iz Velike Kladuše, svaki novac koji se zaradi na pošten način treba staviti između dlanova, proučiti suru Fatihu i onda reći: dragi Bože, produži moju nafaku. Kršćani mogu umjesto Fatihe izmoliti Oče naš i reći: dragi Bože, produži moju sreću. Ukoliko redovito praktikujete ovaj ritual, on će vam zaista olakšati put do sticanja novca i ubrzati zaradu. Pored ovoga, moj vam je savjet da svaki put kada dobijete neki novac, bez obzira na iznos, počastite nekoga ili podijelite sadaku, odnosno milostinju, jer si tako otvarate puteve za daljnji dotok novca. Podijeli sadaku, produži na faku, to je izreka koja vjerno svjedoči tome u prilog. No i bez toga sasvim je realno kazati da sreća svaki put postaje veća kada se dijeli baš poput i ljubavi. Sanjati novac od mjedi, plakat ćeš. Srebrni novac u snu, ubrzo ćeš čuti neke vijesti i dobre riječi. Ako sanjate srebrni novac, dajete pare, ako sanjate zlatni novac, dobijate pare. Prevariti u snu nekoga za novac predskazuje veliku ljutnju, svađu i tuču. Sanjati bilo kakvu nečist, vatru i ugljen ili da imate miraz na glavi, znak je novčanog dobitka. Sitan novac sanjati, ogovaraju vas. Žut novac usnut, to je sveto sunce.
Svaki narod ima svoje vjerovanje o novcu te njegovoj simbolici. Mnoga od njih uglavnom su slična, dok su pojedina autentična. U nastavku ovog videa doznajte neke od njih. Ljudi po nekim mjestima u Rumuniji ljube novac koji daju u crkvu, vjerujući da se tek tada prima njihova žrtva, to jeste ako je novac poklonjen od srca. Na tri velika praznika, Božić, Uskrs i Duhove, ljudi imaju običaj da se umiju s vodom u kojom su prethodno stavili kovanice, pa i zlata, kako bi imali sreće s parama. U proljeće treba paziti da se uza se ima novčanik kada se prvi put oglasi kukavica. Čim se začuje, protrese se novčanik i govori: kukavice, pjevačice mala, koliko je perja na tebi, toliko novca meni. Ako nešto kupuješ na bazaru, dodirni to prvo s malim prstom desne ruke i cjenkaj se, bit će jeftinije. Ne posuđujte novac u ponedjeljak, ne pozajmljujte ga drugima u utorak i ne vraćajte dug u petak. Davati i uzimati posudbe obavezno treba praktikovati ujutro, pošto uzimanje i davanje novca u večernjim satima vodi u propast. Novac ne voli šuplje džepove ili odjeću sa otpadnutom dugmadi. Od gazde ili šefa ne treba tražiti povišicu, natnici ili platu u srijedu. Nikada ne smijete držati novčanik prazan, u njemu treba bar da ima kovanica. Prazan novčanik sluti siromaštvo na duži period. Dijete koje je rođeno s mrljama na očima otkriva da je njegova majka, dok ga je nosila u stomaku, spavala na mjestu gdje je zakopan novac. Kada ugledate mlađak na nebu, pokažite mu svoj novac i imat ćete ga cijeli mjesec. Novac kupljen na svadbi predaje se nevjesti nakon što kum po njemu baci malo soli i vina, da bi mladenci imali sreće do kraja života. Kada zapalite šibicu i njome pripalite cigaretu, pa oboje gore, znak je da ćete dobiti novac. Ukoliko vam cigara izgori na jednoj strani, imat ćete ubrzo novčani dobitak. Ljudi koji imaju svoje trgovine i radnje obično paze na prvi novac koji ujutro zarade, a koji se u Bosni naziva sefte. Te pare se prevuku preko kose i brade, da budu sretne, te ostave u kasi da bi prizvale što veći profit tog dana. Ako vam pare da ili pozajmi čovjek zlim srcem, onda taj novac gubi i nećete više imati sreće s njim. Naprotiv, bude li to čovjek s dobrim srcem, novac će biti udvostručen. Kod Bugara je običaj da pare od onoga što se prvo proda treba lagano protrljati po zemlji, a onda se njime prekrstiti. Na taj način osigurava se dobra prodaja. Zarađeni novac, odnosno pazar, uvijek treba brojati noću, a nikako po danu. Ko sjedi na novcu, obolit će. Autor Raif Esmerović, Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.